Na noć vještica ove godine nebo će obasjeti plavi mjesec. Na noć vještica 31. oktobra ove godine zvijezde na nebu dobit će savlasnu scenu jer će ih osvijetliti plavi mjesec. Ovaj rijetki fenomen se pojavljuje svake 2 do 3 godine. Naravno, nije riječ o tome da mjesec svijetli plavo, već se radi o punom mjesecu kada je njegova orbita bliže Zemlji nego uobičajeno, odnosno izgleda nešto veći i 30% sjajniji nego obični pun mjesec. Plavi mjesec označava pojavu kada se u jednom mjesecu pojave 2 puna mjeseca, što će se i dogoditi 1. i 31. oktobra. Kosmički prikaz događa se 7 puta svakih 19 godina, što znači da ćemo sljedeći put tu pojavu baš na 31. oktobar vidjeti tek 2039. godine. Ali ono što je još zanimljivije jeste što će plavi mjesec vidjeti se u cijelom svijetu prvi put poslije 2. svjetskog rata. Ideja o plavom mjesecu kao o drugom punom mjesecu prvi put je spomenuta u časopisu Sky and Telescope 1946. godine. U članku Blue Moon James Huprouit osvrnuo se na priču jednog farmera iz 1937. godine o toj pojavi, tako što je dao jednostavniju definiciju. Sedam puta za 19 godina bio je i još uvijek ima 13 punih mjeseci u godini. To daje 11 mjeseci s po jednim punim mjesecom i jedan mjesec dva. Onaj drugi puni mjesec u mjesec dana, kako ga tumačim, zvao se Blue Moon, ali to ne znači da će zasijati plavo, napisao je. Sky primjećuje da se uslovi na nebu moraju savršeno poravnjati i imati velike čestice prašine ili dima kako bi održavali nijansu, što čini nepredvidljivim saznanjem kada će se takav sjaj pojaviti. Inače, 2020. godina ima još jednu rijetku pojavu. Ova godina će imati ukupno 13 punih mjeseci na nebu, dok se u većini godina inače dogodi samo njih 12, piše Daily Mail. Treća dimenzija Magic. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!